prihvaća. Hvala vam. Sada je na redu kolegica Vidović Krišto, izvolite. Vaša vlada, nažalost, radi za moćnike, a ne za hrvatske građane. Tako su prijedlog ovog zakona usuglasili Andrej Plenković i Ante Vlahović, vlasnik Adrisa, prije toga TDR-a. Za podsjetiti je da su Vlahović i družina pretvorbu, koja im je kasnije omogućila vlasništvo nad tadašnjim TDR-om, ishodili nekoliko dana poslije pada Vukovara te 91. godine. Znači, to su ljudi bez skrupula. Od osoba iz hrvatske vlade doznala sam da je Plenković obećao Vlahoviću i vlasništvo nad ACI-em. Privatizaciju po Adrisovom modelu smo vidjeli na Croatia osiguranju, znači čisti lopovluk. U svezi ovog zakona imate i negativno očitovanje HAZU-a. Jeste li svjesni da činite djelo protiv interesa Hrvatske? Jeste li svjesni da ćete za to odgovarati? Izvolite odgovor. Hvala lijepo, gospođo zastupnice. Na prvi dio vašeg pitanja, ne znam za nikakve dogovore, predsjednik vlade nije razgovarao sa gospodinom Vlahovićem, niti sam ja sudjelovao u takvim razgovorima, i opet vam ponavljam. Cilj ovog zakona nije bila niti privatizacija pomorskog dobra, niti legalizacija nekih nepoćudnih i loših stvari koje su se događali u prošlosti, čak naprotiv. Sve suprotno što vi govorite, intencija je skroz suprotna. Pomorsko dobro ostaje opće dobro i nema nikakvih začkuljica, nema nikakvih dvosmislenih članaka. Ovo je prvo čitanje, sve što budemo još mogli poboljšat ćemo i pojačati kroz drugo čitanje. A kome ću ja odgovarati i kada ću odgovarati? Odgovarat ću hrvatskim građanima na izborima. Možda i u vašoj izbornoj jedinici, gdje vi budete. Sada je ponovo povreda poslovnika. Kolegica Vidović Krišto, izvolite. Članak 238. Vi omalovažavate i hrvatske građane i zastupnike, jer svojim slatkoriječivim muljanjem izbjegavate odgovor. To ste očito naslijedili od svog idola Ive Sanadera, kojeg opće poznato obožavate. Znate, ja vam mogu sljedeće reći. Budite uvjereni. Više ste ga vi voli nego ja. Ne samo zbog onoga što radite u HŽ-u, a pogotovo zbog željezničke nesreće kod Novske. Odgovarat ćete i pridružit ćete se svom idolu Ivi Sanaderu. Kolegice Vidović Krišto, Hrvatska će biti uređena i pravedna. Unatoč vama. Dobivate opomenu. Ovo nije bila povreda poslovnika, nego replika. Idemo dalje. Sada je na redu Goran Ivanović, poštovani kolega. Isus Krist, put, istina i život, evo, ovo je zanimljivo, znate, nije ovo prvi puta Oleg Butković i koristi kad je govorio rečenicu, ja nisam znao za nikakve dogovore, to je on rekao, evo, zanimljivo je to, nitko ništa ne zna, vladajući vladaju Hrvatskoj i Hrvatska u lošem stanju, onda često kažu, ja nisam znao za ovo, ja nisam samo znao za ono, pa to je nevjerovatno, ali eto, to je tako. Hrvatskoj, nažalost, tako, Bog će popraviti, kao bude njegova valja. Pozdrav.